Upozorenje. Ovaj video je fikcijsko djelo stvoreno uz pomoć alata umjetne inteligencije. Svi likovi, glasovi i slike su sintetički i ne predstavljaju stvarne osobe ili događaje. Nema namjere nanošenja štete ili lažnog predstavljanja. Sadržaj je u skladu s politikama medija umjetne inteligencije YouTube-a i ima za cilj inspirirati kroz pripovjedanje. Glazba orkestra odjekivala je dvoranom hotela Leopold Perrenby na Petrovaradinu, ali za moje uši to je bio samo iritantan šum koji nije mogao zaglušiti kucanje mog vlastitog srca. Stajala sam tamo u svilenoj haljini boje smaragda koja je vrijedila više nego nečija godišnja plaća, promatrajući kako se moj život, građen godinama na temeljima moći i bogatstva, raspada u naručju čovjeka koji nije bio moj muž. Plesala sam sa Zdeslavom kao da moj suprug, čovjek koji mi je omogućio ovaj sjaj, uopće ne postoji u istoj prostoriji, u istom gradu, u istom svemiru. Svaki moj pokret, svaki nagib glave i način na koji su moji prsti počivali na Zdeslavovom ramenu bili su javna objava rata mojem braku. Ako želite saznati hoće li Vesna Drvenkar uspjeti pobjeći iz zlatnog kaveza koji je sama sagradila ili će je ova izdaja koštati svega što posjeduje, pretplatite se na kanal i ostavite like kako biste pratili rasplet ove nevjerojatne priče. Šampanjac u mojoj kristalnoj čaši postao je topao, baš kao i atmosfera u dvorani koja je mirisala na skupi puder, kubanske cigare i onaj specifičan metalni miris skandala koji se spremao izbiti. Novi Sad je bio grad tihih promatrača, ali večeras su oči elite bile uprte u mene. Ja, Vesna Drvenkar, supruga najmoćnijeg građevinskog magnata u regiji, dopustila sam sebi da me ponese ritam koji nije bio namijenjen meni. Zdeslav Šubić, čovjek s kojim sam se okretala pod teškim lusterima, bio je sjena iz prošlosti, umjetnik čije su ruke mirisale na boju i slobodu, a ne na ugovore i beton. Njegov stisak na mojim leđima bio je čvrst, nepropisno nizak, prkoseći svim pravilima bontona koja sam učila godinama kako bih stajala uz svog muža. Osjećala sam kako mi se tkanina haljine lijepi uz kožu dok smo se kretali u savršenom sinkronicitetu. Svaki okret bio je poput udarca čekićem u zidove moje savršeno uređene egzistencije. Vidjela sam perifernim vidom lica onih koji su nas okruživali. Gospođa Baka, vlasnica lokalnih tekstilnih tvornica, s biserima veličine lješnjaka, šaputala je svojoj pratilji, a njezine oči, pune zlobe i prikrivenog užitka, pratile su svaki moj korak. Bila sam svjesna da sam u tom trenutku postala glavna tema svih sutrašnjih kava u gradu, od najluksuznijih restorana do skromnih radničkih kantina u predgrađu, ali u tom trenutku to mi nije bilo važno. Gledala sam u Zdeslavove oči, koje su gorjele onim istim žarom koji me privukao prije 10 godina u jednoj maloj galeriji, prije nego što sam odlučila da je sigurnost važnija od strasti. On mi je šaputao riječi koje su zvučale kao obećanje povratka u život, dok je moj muž stajao negdje u sjeni, vjerojatno razgovarajući o novom projektu na obali Dunava, nesvjestan da njegova najvrijednija investicija upravo proglašava stečaj. Sve u toj dvorani vrištalo je o bogatstvu, od pozlačenih kvaka na vratima do poslužitelja koji su se kretali poput nevidljivih duhova, noseći pladnjeve s kavijarom i tartufima. Među tim poslužiteljima vidjela sam i mladog dečka, možda mu nije bilo ni 20, čije su ruke drhtale dok je točio vino. Njegov jeftini prsluk bio je oštra suprotnost našim smokingima i dizajnerskim haljinama. On je bio podsjetnik na svijet iz kojeg sam i sama potekla, svijet u kojem se svaka dinara brojala prije nego što sam postala kraljica ovog mramornog dvorca. Njegov pogled, pun mješavine straha i divljenja, sreo se s mojim na sekundu i u njemu sam vidjela osudu koju sam sama sebi izricala. Ples se nastavljao, a ja sam se osjećala kao da lebdim iznad vlastitog tijela. Zdeslavov dah na mom vratu bio je topao, a miris njegovog parfema, koji je bio mješavina sandalovine i nečeg divljeg, potpuno me omamio. Zaboravila sam na kamere, zaboravila sam na reputaciju tvrtke Drvenkar & Co, zaboravila sam na sve osim na osjećaj da sam ponovno živa. No, ta sloboda imala je gorku cijenu,
Svaki puta kad bi se dvorana okrenula, vidjela bih odraz u velikim ogledalima. Izgledali smo kao par iz snova, ali ja sam znala da smo samo dvoje ljudi koji plešu na rubu provalije. Kada se pjesma konačno završila, tišina koja je uslijedila bila je teža od glazbe. Zdeslav se lagano naklonio, a njegova ruka se povukla s mojih leđa sporije nego što je trebala. Okrenula sam se, tražeći pogledom svog muža. Našla sam ga. Stajao je uz mramorni stup, držeći 2 čaše šampanjca koje su bile netaknute. Njegovo lice, obično hladno i neprobojno poput granita kojim je popločavao trgove, sada je bilo maska boli koju nije uspio sakriti. Nije vikao. Nije napravio scenu. Samo je spustio čaše na stol i polako krenuo prema izlazu. Taj njegov odlazak, bez jedne riječi, bio je glasniji od bilo kakve svađe. U tom trenutku, dok su se teška vrata dvorane zatvarala iza njega, osjetila sam prvi nalet žaljenja. Adrenalin koji me nosio tijekom plesa iznenada je nestao, ostavljajući me praznu i hladnu usred tople dvorane. Pogledala sam Zdeslava, ali on više nije izgledao kao spasitelj. Izgledao je kao stranac koji je upravo pomogao srušiti moj dom. Izašla sam na terasu tražeći svjež zrak. Novi Sad je pod nama spavao u svjetlima, a Dunav je tekao moćno i ravnodušno. Snijeg je počeo lagano padati, topeći se na mojim golim ramenima. Osjetila sam hladnoću koja nije dolazila izvana, već iznutra. Moj telefon u torbici počeo je vibrirati, ali znala sam da to nije on. On nikada nije zvao 2 puta. On je bio čovjek od akcije, od konačnih odluka. Dok sam stajala tamo, sjećanja na naše prve godine braka počela su navirati. William nije bio samo novac. Bio je čovjek koji me držao za ruku kad sam izgubila roditelje. Čovjek koji je gradio naše carstvo ne samo za sebe, već i za mene. Osiguralo mi je život o kojem sam kao siromašna djevojka iz unutrašnjosti mogla samo sanjati. Svaki komad nakita koji sam nosila, svaka soba u našem penthausu, bila je dokaz njegove tihe ljubavi. A ja sam tu ljubav večeras ponizila pred cijelim gradom. Vratila sam se unutra, ali dvorana je sada izgledala drugačije. Cjah je bio lažan, a osmijesi prisutnih bili su poput oštrica. Krenula sam prema garderobi, ignorirajući Zdeslava koji me pokušao zaustaviti. Uzela sam svoj kaput od nerca, koji je on kupio za moju zadnju rođendansku proslavu, i izašla u noć. Portir mi je otvorio vrata s pogledom punim sažaljenja. Svi su znali. Trebate li taksi, gospođo Drvenkar? Upitao je tiho. Ne, odgovorila sam, moj muž me čeka. Ali duboko u sebi znala sam da to više nije istina. Kad sam stigla ispred naše zgrade, vidjela sam da svjetla u našem stanu ne gore. To je bio loš znak. William je uvijek ostavljao upaljeno svjetlo u hodniku. Popela sam se dizalom, a srce mi je lupalo u grlu. Ključ je ušao u bravu s neobičnom lakoćom, kao da su se i vrata predala. Ušla sam u stan koji je mirisao na tišinu i skupu kožu. Na kuhinskom otoku, tamo gdje smo obično pili kavu ujutro, stajao je njegov vjenčani prsten. Bio je postavljen točno na sredinu mramorne ploče, hladan i konačan. Pokraj njega je bio mali papirić s njegovim rukopisom, onim oštrim arhitektonskim linijama koje sam toliko poznavala. Pisalo je samo, ples je gotov. Pala sam na koljena na hladne pločice. Sav luksuz koji me okruživao, talijanske sofe, ručno rađeni tepisi, umjetnine koje su vrijedile milijune, odjednom su se pretvorili u prah. Bila sam sama u dvorcu koji sam upravo zapalila. Moja izdaja nije bila samo fizički čin, bila je to izdaja čovjeka koji je bio moj štit. Sjetila sam se onog dečka poslužitelja s drhtavim rukama. U tom trenutku on je bio bogatiji od mene. On je imao kamo otići nakon smjene, vjerojatno u neki skromni stan gdje ga je netko čekao s pravim osmijehom. Ja sam imala samo 5 milijuna eura na računu i tišinu koja je parala uši. Nazvala sam njegov broj, ali glas s druge strane rekao je ono što sam se najviše bojala čuti. Broj koji ste nazvali trenutno nije dostupan. William nikada nije isključivao telefon. Nikada. Osjetila sam kako me panika preuzima. Počela sam otvarati ormare. Njegova odjela su bila tu, ali nedostajao je njegov putni kovčeg
i najdraži sat. Otišao je. Sjela sam na rub kreveta koji je bio prevelik za jednu osobu. Pogledala sam kroz prozor prema gradu. U daljini svjetla Novog Sada izgledala su kao razbacani dragulji na crnom baršunu. Svi su oni sutra pričali o meni. Sutra ću biti ta žena. Ali ono što je boljelo više od srama, bila je spoznaja da sam izgubila jedinu osobu koja me istinski poznavala. Ne kao gospođu Drvenkar, već kao Vesnu. Zaslon mog telefona ponovno je zasvijetlio. Bila je to poruka od Zdeslava. Bila si nevjerojatna večeras. Kad se vidimo? Bacila sam telefon o zid. Osjetila sam mučninu. Kako sam mogla biti tako slijepa? Zdeslav nije vidio mene. On je vidio trofej, vidio je način da se osveti svijetu koji ga je odbacio, a William me vidio i kad sam bila nevidljiva. Noć je odmicala, a ja nisam mogla zaspati. Svaki šum u hodniku nadao se da su to njegovi koraci, ali to je bio samo vjetar koji je udarao o staklo. Moja koža je još uvijek mirisala na Zdeslava i to me peklo više od bilo kakve rane. Otišla sam u kupaonicu i počela se mahnito tuširati, pokušavajući isprati sjećanje na taj ples, na taj dodir, na tu izdaju. Ali voda, ma koliko vruća bila, nije mogla doprijeti do mjesta gdje je boljela moja savjest. Ujutro grad se probudio s vijestima. Portali su bili puni fotografija s Petrova Radina. Naslov na jednom od njih je glasio Pad carstva Drvenkar, ples koji je srušio mostove. Fotografija je bila savršeno tempirana. Zdeslav me naginje u plesu, a u pozadini, mutan ali prepoznatljiv, William stoji sam s dvije čaše. Izgledao je tako dostojanstveno u svojoj boli, a ja sam izgledala tako izgubljeno u svom užitku. Moja tajnica me nazvala oko 9 sati. Glas joj je bio služben, hladan. Gospođo Drvenkar, gospodin William je jutros prenio sve ovlasti na odvjetnički ured Šarić. Instrukcije su jasne. Ne smijete dolaziti u sjedište tvrtke. Ali ja sam suvlasnica, povikala sam, iako sam znala da to nije važno. Papiri govore drugačije, gospođo. Potpisali ste predbračni ugovor, sjećate se? Sjetila sam se. Potpisala sam ga jer sam mu vjerovala, jer sam mislila da nam nikada neće trebati. William je uvijek bio precizan. On nije gradio samo zgrade, gradio je i izlaze u slučaju opasnosti. I upravo je iskoristio svaki od njih. Tijekom popodneva u stan je došao kurir. Donio je dokumente za razvod. Sve je bilo unaprijed pripremljeno, s kirurškom preciznošću. Nudio mi je stan, automobil i iznos koji bi mi omogućio luksuzan život do kraja dana. Ali uz jedan uvjet, potpuni prekid kontakta s njim i s tvrtkom. Bio je to zlatni padobran za ženu koju više nije želio u svom životu. Sjedila sam za stolom gledajući te papire. Moja ruka je drhtala. Ovo nije bio samo kraj braka, bio je to kraj mita o meni. Bila sam Vesna Drvenkar, žena koja je imala sve, a sada sam bila samo žena s hrpom novca i slomljenim srcem. Sjetila sam se riječi svoje majke, skromne žene koja je cijeli život provela radeći na zemlji u jednom malom selu blizu granice. Govorila je, Vesna, čuvaj ono što te grije zimi, a ne ono što sjaji ljeti. Nisam je poslušala. Jurila sam za sjajem, za trenutkom pažnje, za iluzijom da sam posebna jer plešem s buntovnikom. Otišla sam do prozora i pogledala dolje na ulicu. Vidjela sam baku koja je prodavala cvijeće na uglu. Svaki dan je bila tamo, bez obzira na hladnoću. William bi joj uvijek kupio cijeli buket kad bi se vraćao kući, samo da joj pomogne da ranije ode u toplinu. Tko će joj sada kupiti cvijeće? Tko će se brinuti o malim stvarima koje čine život velikim? Znala sam da moram pronaći Williama. Morala sam mu objasniti da taj ples nije bio ono što on misli. Ali dok sam gledala u njegov vjenčani prsten na stolu, shvatila sam strašnu istinu. On je znao točno što je taj ples bio. Bio je to moj izbor. I on je, kao i uvijek, poštovao moj izbor. U tom trenutku telefon je ponovno zazvonio. Ovaj put je bio nepoznat broj. Halo, javila sam se s nadom. Vesna, ovdje je tvoja sestra Jelena. Jelena. Nismo razgovarale godinama. Ona je ostala u selu, živeći skromno sa svojom obitelji,
dok sam ja gradila svoj luksuzni život. Jelena, zašto zoveš? Vidjela sam vijesti, Vesna. Cijela država priča o tebi. Jesi li dobro? Nisam, Jelena. Izgubila sam sve. Nisi izgubila sve, rekla je tiho. Još uvijek imaš kamo doći kad ti sve ove svilene haljine postanu preteške. Njezine riječi su me slomile. Plakala sam prvi put nakon mnogo godina, ne zbog gubitka statusa, već zbog gubitka sebe. Bila sam toliko zauzeta time da budem netko u Novom Sadu, da sam zaboravila tko sam bila prije nego što je mramor postao moj pod. Poglavlje 1 završava s Vesnom koja stoji usred svog luksuznog stana, držeći papire za razvod u jednoj ruci i vjenčani prsten svog muža u drugoj, dok snijeg vani prekriva grad, brišući tragove čovjeka koji ju je volio više od samog života. Poglavlje 2. Mreža se steže, tišina u stanu bila je toliko gusta da sam imala osjećaj kako se gušim. Svaki put kad bi se dizalo u zgradi pokrenulo, srce bi mi poskočilo do grla, nadajući se nemogućem, da će se vrata otvoriti i da će Zdeslav ući s onim svojim mirnim, autoritativnim hodom. Ali sati su prolazili, a jedini zvuk koji se čuo bio je tupi odjek mojih vlastitih koraka na skupocjenom parketu od afričkog oraha. Gledala sam u onih 5 milijuna eura navedenih u dokumentima kao da su presuda, a ne bogatstvo. U svijetu u kojem sam živjela, novac je bio sve. Ali večeras je on bio samo podsjetnik na moju sramotu. Odlučila sam da neću samo sjediti i čekati da me mrak proguta. Otišla sam do kupaonice, one iste kupaonice u kojoj je Williamov prsten i dalje ležao na mramoru, podsjećajući me na hladnoću kirurškog zahvata kojim me odstranio iz svog života. Umila sam se ledenom vodom, pokušavajući otjerati natečenost kapaka. Morala sam djelovati. Ako ga ne mogu dobiti na telefon, otići ću do sjedišta tvrtke Drvenkar & Co. Tamo u staklenom tornju koji je dominirao panoramom Novog Sada, on je bio kralj, a ja sam još uvijek nosila njegovo prezime. Obukla sam crni kaput, onaj najjednostavniji koji sam imala, pokušavajući se sakriti od svijeta. Kad sam sišla u podzemnu garažu, moj crveni Porsche stajao je tamo, blještav i agresivan, poklon za našu 5. godišnjicu. William ga je izabrao jer je govorio da pristaje mom temperamentu. Sada mi se činilo da taj automobil vrišti izdajica svakome tko ga pogleda. Izašla sam iz garaže i odmah primijetila bljeskalicu. Jedan paparazzo, naslonjen na stari, hrđavi automobil, podigao je objektiv. To je bio taj kontrast koji me pekao. On, vjerojatno radeći za mizeran honorar, stajao je na hladnoći satima samo da uhvati sliku posrnule kraljice. Njegova sudbina ovisila je o mojoj propasti. Stisnula sam gas, ostavljajući ga u oblaku ispušnih plinova, ali sram me pratio poput sjene. Vozeći kroz ulice Novog Sada, grad koji sam nekada smatrala svojim igralištem, sada mi se činio neprijateljskim. Ljudi na pješačkim prijelazima, obični radnici koji su žurili na posao u prvoj smjeni, djelovali su mi sretnije od mene. Oni su imali kamo ići. Oni su imali nekoga tko ih čeka, makar i u skromnom stanu u Detelinari. Stigla sam ispred staklene zgrade tvrtke. Sunce se odbijalo od njezine fasade, tako snažno da je boljelo gledati u nju. To je bio Williamov ponos. Zgrada koja nije imala ni jednu manu, baš kao ni on. Krenula sam prema glavnom ulazu, ali me na vratima dočekao zaštitar kojeg sam poznavala godinama. Zvao se Dragan, stariji čovjek s brkovima koji je uvijek imao spremnu neku šalu o vremenu. Danas Dragan me nije gledao u oči. "Gospođo Drvenkar", rekao je tiho, blokirajući mi put. "Žao mi je, ali imam stroge upute." "Dragane, nemoj me sramotiti", odgovorila sam, pokušavajući zadržati ton hladne nadmoći koji mi je godinama služio kao oklop. "Ja sam suvlasnica ove zgrade. Makni se." "Gospodin Drvenkar je jutros promijenio sigurnosne kodove. Vaša kartica više ne radi. I rekao je da, ako inzistirate, pozovemo policiju. Osjetila sam kako mi se tlo izmiče pod nogama." Policija. William, čovjek koji je mrzio skandale više od ičega, bio je spreman na javnu scenu samo da me drži podalje.
To nije bila samo ljutnja. To je bila potpuna eradikacija. Stajala sam tamo na očigled svih zaposlenika koji su prolazili kroz predvorje, osjećajući se kao prosjak ispred vlastite palače. Jedna mlada pripravnica, koja je tek počela raditi, prošla je pored mene držeći kavu, a u njezinom pogledu vidjela sam ono najgore, sažaljenje pomiješano s gađenjem. Okrenula sam se i pobjegla. Doslovno sam trčala do automobila. Dok sam sjedila unutra, drhteći, shvatila sam da više nemam kamo. Moja jedina preostala opcija bila je ona koju sam najmanje željela, Zdeslav Šubić. On je bio razlog mog pada i on je bio jedini koji bi mi sada otvorio vrata. Ali ne iz ljubavi, to sam polako počela shvaćati. Zdeslavov studio nalazio se u starom dijelu grada, u zgradi koja je nekada bila skladište soli. Taj prostor bio je sušta suprotnost mom savršenom stanu. Mirisao je na vlagu, uljane boje i jeftini duhan. Kad sam ušla, on je sjedio na drvenom sanduku, držeći u ruci tablet i s osmijehom promatrajući brojke na ekranu. Vesna, povikao je, ne ustajući. Jesi li vidjela analitiku? Fotografija s Petrova Radina ima preko 500 000 pregleda. Moja izložba je rasprodana prije nego što je i počela. William me izbacio Zdeslave, rekla sam, a glas mi je zvučao kao da dolazi iz dubokog bunara. Izgubila sam sve. Tvrtku, stan, njega. Izgubila? Draga moja, dobila si slobodu. On je ustao i prišao mi, pokušavajući me zagrliti. Njegova odjeća bila je umrljana bojom, a pogled mu je bio grozničav. Sada možeš biti moja muza bez skrivanja. Možemo otići na Zlatibor, u neku kolibu i stvarati umjetnost koja će promijeniti ovaj ustajali grad. Pogledala sam ga i prvi put vidjela istinu. Zdeslav nije bio genijalni umjetnik koji me spasio iz dosade. On je bio parazit. On je iskoristio moje ime, moju poziciju i Williamovu bol kako bi dobio svojih 5 minuta slave. Njemu nije bilo stalo do mene. Njemu je bilo stalo do skandala koji ga je učinio relevantnim. Ti si to planirao, šapnula sam, odmičući se. Znao si da će fotografi biti tamo. Znao si da će on vidjeti onaj ples. Svi smo mi glumci u velikoj predstavi, Vesna, slegnuo je ramenima, nimalo posramljen. William je previše ozbiljan, previše dosadan. On gradi zgrade koje će i onako jednog dana srušiti. Ja gradim vječnost, a ti si večeras bila dio te vječnosti. Okrenula sam mu leđa i izašla bez riječi. Vani je Novi Sad počeo disati u svom uobičajenom ritmu, ali za mene je svaki udah bio bolan. Otišla sam u jedan mali kafić na periferiji, mjesto gdje me nitko ne bi prepoznao. Sjedila sam u kutu, pijući lošu kavu iz okrhnute šalice. Za susjednim stolom sjedila je obitelj. Otac u radnom kombinezonu, majka s djetetom u krilu. Dijelili su jednu porciju krumpirića i smijali se nečemu što je dijete reklo. Gledala sam ih s neopisivom zavišću. Oni nisu imali milijune na računu, nisu nosili svilu, ali su imali mir koji sam ja upravo prodala za trenutak lažne strasti. William mi je pružao taj mir 7 godina. On je bio moj štit protiv svijeta, a ja sam ga smatrala dosadnim. Kasno poslije podne, dok sam se vraćala prema stanu, dobila sam mail od Williama. Ne s njegovog osobnog računa, već preko tajnice. Bio je to popis stvari koje moram iseliti iz stana do kraja tjedna. Na popisu su bile samo moje osobne stvari, odjeća, knjige, nakit. Sve što je on kupio, sve što je imalo ikakvu vezu s našim zajedničkim životom, ostajalo je njemu. Nije želio ni traga mog prisustva u svom prostoru, no jedna stavka na dnu popisa privukla mi je pažnju. Kutija stavana, uspomene iz djetinjstva. To su bile jedine stvari koje sam donijela u taj brak. Stare fotografije mojih roditelja, par izblijedjelih pisama i mala drvena igračka koju mi je otac izrezbario. William je te stvari čuvao pažljivije nego svoje najskuplje satove. Činjenica da ih je on izdvojio, da je znao koliko mi znače, boljela je više nego bilo koja zabrana pristupa. Vratila sam se u penthouse i počela pakirati. Svaka ladica koju bih otvorila bila je minsko polje sjećanja. U ladici s posteljinom mirisao je njegov omiljeni losion nakon brijanja. U kuhinji je stajala njegova šalica, ona koju sam mu donijela iz jedne posjete starom obrtniku
u blizini Srijemskih Karlovaca. On je volio tu šalicu jer je bila nesavršena, s malom pukotinom na rubu. Govorio je da ga ta pukotina podsjeća da ništa ne mora biti savršeno da bi bilo vrijedno. Tijekom pakiranja zazvonio je fiksni telefon. Rijetko tko nas je zvao na taj broj. Halo? Javila sam se oprezno. Vesna, ovdje je odvjetnik Šarić. Glas je bio hladan i profesionalan. Gospodin Drvenkar me zamolio da vam prenesem da je prodaja vašeg zajedničkog posjeda na moru započela. Novac će biti uplaćen na vaš račun prema dogovoru. Također, dobili ste zabranu približavanja njegovim gradilištima. Zabrana približavanja? Pa ja sam mu supruga. Bili ste, gospođo. Papiri su već u sustavu. On ne želi razgovarati. On ne želi objašnjenja. Spustila sam slušalicu. On me tretirao kao neprijateljsku korporaciju koja je pokušala neprijateljsko preuzimanje. Njegova hladnoća bila je savršena. William nije bio čovjek koji se osvećivao vikanjem. On se osvećivao tišinom i pravnim paragrafima. U tom trenutku netko je pozvonio na vrata. Nije to bio William, on je imao ključ. Otvorila sam i ugledala Jovana, našeg bivšeg vozača, kojeg je William otpustio prije godinu dana, jer je Jovanu trebala veća plaća za liječenje bolesne majke, a William je tada bio usred velike financijske krize. Međutim, kasnije sam saznala da mu je William tajno plaćao sve troškove liječenja. Gospođo Vesna, rekao je Jovan, skidajući kapu. Izgledao je umorno, ali oči su mu bile tople. Čuo sam što se dogodilo. Cijeli grad bruji. Došao sam vidjeti treba li vam pomoć oko pakiranja. Jovane, hvala ti, ali William bi se naljutio da te vidi ovdje. Gospodin William je dobar čovjek, gospođo. Strog, ali pravedan. On me naučio da se obitelj brani do kraja. Žao mi je što se ovo dogodilo. Niste trebali dopustiti onom slikaru da vam uđe u glavu. Jovanove riječi su me pogodile poput šamara. Čak je i on, čovjek kojeg sam jedva primjećivala dok me vozio na skupe ručkove, vidio ono što ja nisam htjela priznati. Svi su vidjeli osim mene. Pomogao mi je spakirati nekoliko kutija. Dok smo radili, pričao mi je o svojoj majci. Kako je sada dobro i kako im je William kupio malu kuću na selu kako bi starica mogla udisati čist zrak. Slušala sam ga i osjećala se sve manjom. Ja sam sjedila na milijunima i osjećala se usamljenom, a ovi ljudi su se borili za svaki dan i imali su više integriteta u jednom prstu nego ja u cijelom svom tijelu. Kad je Jovan otišao, stan je ponovno utonuo u mrak. Sjela sam na pod, među kutije, i otvorila onu s uspomenama iz djetinjstva. Na vrhu je bila fotografija moje majke ispred naše stare trošne kuće u unutrašnjosti. Izgledala je sretno, iako su joj ruke bile ogrubjele od rada. Podsjetila me na to tko sam zapravo bila prije nego što sam postala Vesna Drvenkar. Bila sam Vesna, djevojka koja je voljela miris kiše na prašini i koja je sanjala o čovjeku koji će je štititi. Imala sam tog čovjeka. Imala sam ga 7 godina, a onda sam odlučila da mi treba vatra. Sada sam bila u pepelu te vatre, a zima je tek počinjala. Nazvala sam Zdeslava još jednom. Ne znam ni sama zašto. Možda iz očaja. Što je sad, Vesna? Javio se, zvučeći pijano. Slavi se u studiju. Trebala bi doći. Svi su ovdje. Zdeslave, jesi li ti ikada mislio na mene? Ili samo na ono što ti ja mogu donijeti? Draga moja, u ovom gradu nitko ne misli na druge. William misli na svoje zgrade, ja mislim na svoja platna. A ti si mislila na svoj odraz u mojim očima. Dobila si što si tražila. Sad me pusti da uživam u svom trijumfu. Prekinula sam vezu. To je bio kraj. Moja Teja mentira, moj izlet u slobodu završio je potpunim krahom. Svi su znali istinu, a istina je bila jednostavna. Ja sam bila žena koja je imala sve, a cijenila ništa. Te noći, dok sam ležala na sofi, jer više nisam mogla ući u našu spavaću sobu, začula sam buku ispred zgrade. Otišla sam do prozora. Dolje su bili kamioni za selidbu. William nije čekao kraj tjedna. Počeo je iseljavati cijeli stan. Shvatila sam da on ne želi samo da ja odem. On želi izbrisati svaku molekulu našeg zajedničkog života. On je prodavao stan, namještaj, sve.
Gledala sam kako radnici iznose našu sofu, onu na kojoj smo planirali budućnost, na kojoj smo razgovarali o djeci koju nikada nismo imali, jer sam ja uvijek govorila da nije pravo vrijeme. Sada sam shvatila da pravo vrijeme nikada neće doći. Jedan od radnika, mladić, koji je nosio tešku kutiju, spotaknuo se i kutija se otvorila. Iz nje su ispali katalozi s putovanja na koja smo trebali ići ove godine. Pariz, Rim, Tokio. William je sve isplanirao kao iznenađenje za našu godišnjicu. Vidjela sam ga kako drži jedan od tih kataloga u rukama prije mjesec dana, brzo ga skrivajući kad sam ušla u sobu. Srce mi se steglo. On je gradio budućnost, a ja sam je srušila u jednom plesu. Kada je stan ostao skoro prazan, ostala je samo jedna stvar u sredini dnevnog boravka. Moja smaragdna haljina. Bila je bačena na pod kao krpa. William ju je vjerojatno pronašao i bacio tamo. Ta haljina, koja je koštala pravo bogatstvo, sada je izgledala jadno i prljavo pod hladnim svjetlom neonskih lampi. Sutra sam morala potpisati konačne papire kod odvjetnika Šarića. Znala sam da će to biti zadnji put da se moje ime veže uz njegovo. Znala sam da ću od sutra biti samo Vesna, žena bez prezimena, bez doma i bez čovjeka koji bi za nju kupio cijeli buket cvijeća od starice na uglu. Pala sam u san na praznom podu, držeći u rukama drvenu igračku svog oca, jedinu stvar koja je još uvijek imala neku težinu u mom svijetu, koji je postao nepodnošljivo lagan i prazan. Vigu poglavlje 3. Emocionalni slom i gola istina. Buđenje na hladnom podu praznog penthausa bilo je trežnjenje koje nijedan šampanjac nije mogao izazvati. Sunce je ulazilo kroz velike prozore, ali prostorija više nije bila ispunjena onim toplim, zlatnim sjajem luksuza koji sam toliko voljela. Sada je to bio samo prazan betonski kavez s pogledom na grad koji me osuđivao. Svaki moj udisaj stvarao je jeku. Shvatila sam da je ovo moj climaks, trenutak u kojem se zidovi moje iluzije konačno urušavaju pod težinom stvarnosti. Danas je bio dan potpisivanja. Dan kada ću službeno prestati biti dio obitelji Drvenkar. Otišla sam u kupaonicu, koja je bila jedina prostorija s preostalim stvarima. Williamov miris je polako blijedio, zamijenjen mirisom sredstava za čišćenje, koja su radnici koristili sinoć. Gledala sam se u ogledalo i nisam prepoznala ženu koja mi je uzvraćala pogled. Moja kosa, uvijek savršeno stilizirana, bila je raščupana. Oči su mi bile crvene od suza i nesanice. Izgledala sam kao sjena one Vesne koja je blistala na Petrovaradinu. Obukla sam ono što mi je preostalo, jednostavne crne hlače i bijelu košulju. Nije bilo više svilene haljine, nije bilo nakita koji bi odvlačio pažnju. Danas ću pred njega stati ogoljena, onakva kakva sam bila, prije nego što me počeo pretvarati u svoje remek djelo. Odvjetnički ured Šarić nalazio se u centru Novog Sada, u staroj zgradi s debelim zidovima koji su čuvali tajne najbogatijih ljudi u Srbiji. Kad sam stigla, atmosfera je bila napeta. Tajnica me uvela u veliku dvoranu za sastanke s masivnim stolom od tamnog hrasta. William je već bio tamo. Sjedio je na drugom kraju stola, leđima okrenut vratima, promatrajući katedralu kroz prozor. Nije se okrenuo kad sam ušla. Sjednite, Vesna, rekao je odvjetnik Šarić, pokazujući na stolicu koja je bila miljama udaljena od Williama. Tišina je bila nepodnošljiva. Čula sam samo kucanje starog zidnog sata. William je konačno progovorio, ali glas mu nije bio onaj koji sam poznavala. Bio je ravan, bez ikakve emocije, kao da čita tehnički izvještaj o nekom propalom mostu. Sve je spremno, rekao je, i dalje ne gledajući u mene. Dobit ćeš polovicu novca od prodaje stana, onih 5 milijuna o kojima smo pričali, i kuću tvojih roditelja u unutrašnjosti koju sam otkupio od tvojih rođaka prije 2 godine. Otkupio si kuću mojih roditelja? Promucala sam. Nikad mi to nisi rekao. Želio sam da to bude iznenađenje za tvoj 30. rođendan, rekao je, a u glasu mu se prvi put osjetila tanka nit gorčine. Želio sam da imaš mjesto kojem se možeš vratiti ako se ikada osjećaš izgubljeno u ovom sjaju. Očito je da si se izgubila puno prije nego što sam mislio. Osjetila sam kako mi srce puca.
Dok sam ja planirala bijeg u naručje drugog čovjeka, on je tiho spašavao moje korijene. Svaka njegova riječ bila je kao kirurški rez bez anestezije. Williame, molim te, pogledaj me, zavapila sam. Polako se okrenuo. Njegove oči, nekada pune topline, sada su bile dva hladna kamena. U njima nije bilo mržnje. Da me mrzio, znala bih da mu je još stalo. Ovo je bila ravnodušnost, najgora kazna koju mi je mogao izreći. Gledam te, Vesna, rekao je tiho. I vidim ženu koja je imala moju potpunu odanost, a izabrala je pljesak gomile. Vidim osobu koja je mislila da je moja tišina znak slabosti ili nezainteresiranosti. Ne shvaćaš da najglasnije vrište oni koji nemaju što ponuditi. Ja sam ti nudio mir. Ti si htjela dramu. E pa, sada je imaš. Odvjetnik Šarić je gurnuo papire prema meni. Moja ruka je drhtala toliko da sam jedva mogla držati penkalu. To nije bio običan papir. Bio je to smrtni list za moju prošlost. Potpisala sam. William je učinio isto, brzim i odlučnim potezom, ne skidajući pogled s mene. Gotovo je, rekao je William ustajući. Šarić će riješiti ostale detalje. Ključeve stana ostavi kod Dragana na recepciji. Čekaj, povikala sam ustajući i ja. Zar je to to? 7 godina života stane u 5 minuta u hladnom uredu? Što je s onim noćima kad smo pričali o djeci? Što je s planovima za starost? William se zaustavio kod vrata. Njegova ramena su se na trenutak objesila, kao da je sav teret svijeta pao na njih. Ti si te planove izbrisala onog trenutka kad si dopustila Zdeslavu da te dodirne pred cijelim svijetom, rekao je ne okrećući se. Ja sam gradio tvrđavu oko tebe da te zaštitim. Nisam znao da te zapravo držim u zatvoru. Žao mi je što ti nisam bio dovoljan. Izašao je. Vrata su se zatvorila s tupim zvukom koji je označio kraj mog boravka u njegovom svijetu. Ostala sam sama s odvjetnikom koji je počeo slagati dokumente. Gospođo, auto vas čeka ispred, rekao je Šarić, ovaj put s dozom ljudskosti u glasu. Vozač će vas odvesti do vašeg novog smještaja. Ne treba, rekla sam tiho. Želim hodati. Izašla sam na ulice Novog Sada. Grad je bio užurban. Ljudi su prolazili pored mene, nesvjesni drame koja se upravo odigrala iza onih teških vrata. Hodala sam prema Dunavu, prema mjestu gdje se sve činilo nekako stvarnijim. Došla sam do keja i sjela na jednu klupu. Pokraj mene je prolazio stariji čovjek koji je sakupljao plastične boce iz kanti za smeće. Bio je mršav u poderanoj jakni, ali je pjevušio neku staru narodnu pjesmu. Pogledao me i zastao. Što je, kćeri? Izgledaš kao da si vidjela duha, rekao je hrapavim glasom. Izgubila sam muža, odgovorila sam ne znajući zašto to govorim strancu. A jesi li izgubila sebe? Upitao je naslanjajući se na svoj štap. Ako si izgubila njega, a još uvijek imaš sebe, naći ćeš put. Ako si izgubila sebe da bi imala njega, onda si i onako bila izgubljena. Njegove riječi su me pogodile jače od Williamovih. Jesam li ikada doista imala sebe u tom braku? Ili sam postala samo dekoracija, lijepa Vesna, trofej koji se pokazuje na zabavama? William me volio, u to nisam sumnjala, ali njegova ljubav bila je kavez od najfinijeg zlata. A ja? Ja sam bila ptica koja je mislila da će, ako pobjegne s prvim vjetrom, postati orao. Umjesto toga, pala sam u blato. Vratila sam se u onaj privremeni stan koji mi je dodijeljen. Bio je to luksuzan prostor u novogradnji, ali bez jednog osobnog detalja. Sjedila sam na krevetu i gledala u svoj telefon. Zdeslav je objavio novu sliku na Instagramu. Bila je to slika onog našeg plesa, ali ovaj put s filterom koji je sve činio još dramatičnijim. Ispod je pisalo: trenutak istine, umjetnost ne poznaje granice. U tom trenutku osjetila sam neopisiv gnjev. Ne prema Williamu, ne prema svijetu, nego prema sebi i ovom čovjeku koji je moju bol pretvorio u svoju promociju. Odlučila sam otići do njega, ali ne da bih tražila utjehu, već da bih mu rekla sve što mi je na duši. Njegov studio je bio pun ljudi. Mirisalo je na jeftino vino i travu. Zdeslav je bio u središtu pozornosti, okružen mladim djevojkama
koje su gutale svaku njegovu riječ o pobuni protiv buržoazije. Kad me vidio, osmijehnuo se onim svojim ljigavim osmijehom. Vesna, naša muza je stigla, povikao je šireći ruke. Dođi, pričaj nam kako je to biti slobodna od onog hladnog zidara. On nije zidar, Zdeslave, rekla sam glasno, tako da su svi ušutjeli. On je čovjek koji gradi stvari koje traju. Ti si čovjek koji gradi karijeru na tuđim ruševinama. Zdeslavov osmijeh je polako nestao. Što je, dušo? Nedostaje ti klima uređaj u svakoj sobi. Nasmijao se, pokušavajući zadržati autoritet pred svojim sljedbenicima. Nedostaje mi dostojanstvo koje sam izgubila onog trena kad sam pomislila da je tvoja površna strast važnija od njegove tihe odanosti. Ti si nula, Zdeslave. Ti si samo slika bez okvira, boja bez mirisa. Iskoristio si me, ali najgore je što sam ti ja to dopustila. Okrenula sam se i izašla dok je iza mene vladala grobna tišina. To je bio moj prvi korak prema onome što je onaj starac na keju rekao, pronalasku sebe. Vratila sam se u stan i otvorila kutiju s uspomenama koju mi je William poslao. Na dnu, ispod onih slika mojih roditelja, našla sam malu kovertu koju ranije nisam primijetila. Unutra je bila karta za vlak, jednosmjerna karta za moje rodno mjesto i mali ključ s privjeskom na kojem je pisalo dom. William je znao. Znao je da će doći ovaj trenutak. Čak i u svom bijesu i boli, on je isplanirao moj spas. Nije me ostavio na ulici. Ostavio me tamo gdje je sve počelo, dajući mi priliku da se ponovno izgradim, ciglu po ciglu, bez mramora i stakla. Te noći nisam plakala. Spakirala sam ono malo stvari što sam imala u jedan kovčeg. Ostavila sam ključeve luksuznog stana na stolu. Nisam htjela njegov novac, nisam htjela njegov stan. Htjela sam samo ono što je moje. Sišla sam u prizemlje i predala ključeve Draganu. Odlazite, gospođo? Upitao je tužno. Odlazim kući, Dragane, odgovorila sam s blagim osmijehom. Sretan put, Vesna. Gospodin William je rekao da vam kažem ako vas ikada sretnem, da vam oprašta, ali da ne može zaboraviti. Te su me riječi pratile cijelim putem do željezničke stanice. Oprost. Bila je to najteža riječ koju je mogao izgovoriti. Lakše bi mi bilo da me mrzio. Oprost je značio da je ljubav još uvijek tu, ali da je mrtva. Vlak je krenuo iz Novog Sada, dok se zora polako nazirala nad krovovima grada. Gledala sam kako stakleni tornjevi nestaju u daljini. Ostavljala sam iza sebe život u kojem sam imala sve, a nisam imala ništa. Ispred mene je bila neizvjesnost, mala kuća u unutrašnjosti i sjećanje na čovjeka kojeg sam plesom otjerala u nepovrat. Dok je vlak klackao kroz vojvođansku ravnicu, gledala sam u svoje ruke. Nisu više bile ruke gospođe Drvenkar. Bile su to ruke Vesne, kćeri radnika, žene koja je naučila da se sreća ne pleše, već se gradi u tišini, daleko od reflektora i skandala. Sjela sam dublje u sjedalo i zatvorila oči. Osjetila sam mir koji nisam osjetila godinama. Bio je to mir poraza, ali i mir novog početka. Shvatila sam da je William, onim jednim potezom odbacivanja, učinio za mene više nego što bi učinio da mi je oprostio i primio me natrag. Natjerao me da odrastem. Natjerao me da vidim cijenu svoje površnosti. U tom trenutku, na zaslonu mog telefona, koji je bio skoro prazan, stigla je obavijest. William Drvenkar je podnio ostavku na mjesto izvršnog direktora tvrtke i povukao se iz javnog života. Shvatila sam tada koliku sam štetu nanijela. Nisam samo srušila naš brak. Srušila sam čovjeka koji je bio sinonim za stabilnost. Moja sramota postala je njegov teret koji više nije želio nositi pred drugima. Osjetila sam novi val žaljenja, ali ovaj put nije bio usmjeren na moju izgubljenu udobnost, već na njegov uništeni mir. Vlak je stao na maloj stanici. Izašla sam s jednim kovčegom u ruci. Mirisalo je na svježu zemlju i dim iz dimnjaka. Ovo je bio moj novi početak. Bez dijamanata, bez smaragdnih haljina, samo ja i tišina koju sam toliko dugo izbjegavala. Terstvo poglavlje 4. Rezolucija i novi temelji. Moje rodno mjesto,
malo selo skriveno u brdima unutrašnjosti, dočekalo me onako kako to samo zaboravljena mjesta znaju, mirisom vlage, svježe preorane zemlje i tišinom koja nije bila prazna, već ispunjena životom koji ne mari za dionice i luksuzne hotele. Stajala sam ispred stare obiteljske kuće. William ju je doista obnovio. Krov je bio nov, fasada osvježena, a ograda koju je moj otac nekada davno postavio bila je ponovno čvrsta i premazana zaštitnim slojem. On nije samo kupio nekretninu, on je vratio dostojanstvo mojim uspomenama, dok sam ih ja prodavala za mrvice pažnje na Petrovaradinu. Ušla sam unutra. Unutrašnjost je bila skromna, ali ispunjena stvarima koje su mi nedostajale, a da to nisam ni znala. Stari drveni stol, pećna drva koja je pucketala jer je lokalni susjed, po Williamovom nalogu, očito pazio na kuću do mog dolaska. Na stolu je stajala vaza s poljskim cvijećem. Nije bilo ljiljana, nije bilo egzotike, samo jednostavnost. Prvih nekoliko tjedana bilo je najteže. Moje ruke, koje su godinama samo držale čaše šampanjca i birale skupocjene tkanine, sada su bile crvene od čišćenja, rada u malom vrtu i cijepanja drva. Svaki žulj na mojim dlanovima bio je lekcija. U gradu sam bila Vesna Drvenkar, ikona stila. Ovdje sam bila samo Vesna, ona mala koja se vratila nakon što je proigrala sreću. Ljudi u selu su bili humani, ali njihova iskrenost je boljela. Jednog popodneva, dok sam nosila kantu vode s bunara, srela sam starog obiteljskog prijatelja, Čika Branka. On je bio čovjek koji je cijeli život proveo u rudniku, s rukama trajno obojenim ugljenom prašinom. Zaustavio me i ponudio mi jabuku. Čuo sam da si se vratila, kćeri, rekao je, brišući znoj s čela. Kažu da si tamo u gradu imala dvorce. Zašto si se vratila u ovu sirotinju? Zato što su dvorci bili od stakla, Čika Branko, odgovorila sam tiho, a ja sam kamenom gađala svoje odraze. Znaš, rekao je grizući jabuku, mi ovdje nemamo mnogo, ali imamo mir. Kad legneš navečer, spavaš li mirno? To je jedino bogatstvo koje vrijedi. Te noći, prvi put nakon dugo vremena, spavala sam mirno. Bez tableta za spavanje, bez provjeravanja telefona, bez straha od toga što će sutra pisati portali. Shvatila sam da je luksuz u kojem sam živjela bio samo anestezija za moju nesigurnost. William me volio onakvu kakva jesam, a ja sam se trudila postati netko drugi kako bih opravdala njegovo bogatstvo. Nakon 2 mjeseca stiglo je pismo. Nije bilo od odvjetnika. Bio je to mali paket zamotan u običan smeđi papir. Unutra je bila moja stara drvena igračka, koju sam zaboravila u onom privremenom stanu, i jedna jedina fotografija. Na fotografiji smo bili William i ja na samom početku, dok smo još jeli hamburgere na klupi u parku i sanjali o malom stanu. Nije bilo potpisa, ali na poleđini je bio otisnut mali žig tvrtke Drvenkar & Co. S datumom likvidacije. To je bio njegov način da mi kaže da je i on krenuo dalje. Tvrtka više nije postojala u obliku u kojem sam je poznavala. William je prodao veći dio imovine i, kako sam kasnije saznala iz novina koje bi ponekad stigle do sela, otvorio je zakladu za obrazovanje djece iz siromašnih obitelji. Onaj hladni magnat, kako su ga zvali, pokazao je više srca u svom odlasku nego što su svi oni umjetnici pokazali u cijelom svom životu. Zdeslav Šubić je u međuvremenu pao u zaborav. Skandal s plesom trajao je 3 tjedna, a kad je publika tražila nešto novo, on im više nije bio zanimljiv. Čula sam da je pokušao prodati sliku našeg plesa nekoj galeriji u Beogradu, ali nitko nije htio kupiti dokaz nečije nesreće. Ostao je sam u svom vlažnom studiju, sjećajući se tjedna kad je bio kralj, ne shvaćajući da je bio samo dvorska luda u mojoj tragediji. Ja sam polako počela graditi svoj novi život. Zaposlila sam se u lokalnoj školi kao tajnica. Plaća je bila mala, tek toliko da pokrijem osnovne troškove, ali osjećaj da doprinosim nečemu stvarnom bio je neprocjenjiv. Više nisam nosila nerc. Nosila sam vuneni džemper koji mi je isplela susjeda. Više nisam vozila Porsche. Hodala sam pješke i pozdravljala svakoga koga sretnem. Jednog dana, dok sam sjedila na trijemu i gledala kako sunce zalazi iza brda,
Shvatila sam najveću lekciju ovog bolnog puta. Čovjek ne gubi onoga koga voli zbog jedne greške, zbog jednog plesa ili jedne laži. Gubi ga onog trenutka kad prestane cijeniti tišinu u kojoj ta ljubav prebiva. Moja žena je plesala s njim kao da on ne postoji. To je bio naslov moje sramote. Ali istina je bila da sam ja plesala sama sa svojim egom, dok je jedini čovjek koji me doista vidio stajao u sjeni i čekao da se vratim kući. Nisam ga pokušala kontaktirati. To bi bio još jedan čin sebičnosti. Dugovala sam mu barem to, da ga ostavim u miru koji je toliko dugo gradio za mene, a koji sam ja srušila. Moje žaljenje je sada postalo moja snaga. Svaki dan koji proživim u istini bio je spomenik onome što smo imali. Kada se zima ponovno vratila, više nije bila strašna. Snijeg koji je prekrio moje selo bio je čist, neokaljan gradskim smogom i blatom skandala. Sjedila sam pored peći, čitajući knjigu, kad je netko pokucao na vrata. Srce mi je na trenutak zastalo, ali sam se smirila. Znala sam da to nije on. Bila je to Jelena, moja sestra, s košarom punom domaćih proizvoda i svojim najmlađim sinom. Vesna, došli smo vidjeti jesi li naložila vatru, rekla je smijući se. Jesam, Jelena. Toplo je, odgovorila sam, primajući je u zagrljaj. Dok sam gledala njih dvoje kako se smještaju pored vatre, shvatila sam da sam konačno bogata. Ne na način na koji sam bila u Novom Sadu, s mramorom pod nogama, nego na način koji se ne može oduzeti nikakvim razvodom. Imala sam obitelj, imala sam dom i imala sam istinu. Moja priča nije bajka sa sretnim završetkom u kojem se muž vraća i sve biva oprošteno. Ovo je priča o posljedicama. O tome kako jedan trenutak nepažnje može promijeniti cijeli tijek života, ali i o tome kako se iz pepela može podići nešto čvršće, ako si spreman priznati da si sam zapalio vatru. Ponekad, kad vjetar puše s Dunava, sjetim se onog plesa. Ali više ne osjećam miris parfema i šampanjca. Osjećam samo miris slobode koja je došla kroz gubitak. William Drvenkar mi je dao sve, ali njegov najvrijedniji dar bio je onaj zadnji. Trenutak kad mi je dopustio da padnem kako bih naučila ponovno stajati. Danas hodam uspravno. Možda nemam dijamante na vratu, ali imam mir u duši. I dok gledam u zvijezde iznad svog malog sela, znam da negdje tamo u nekom drugom gradu William gradi nešto novo. I nadam se, svim srcem se nadam, da ovaj put gradi za nekoga tko će znati da je najljepši ples onaj koji se pleše u tišini, držeći se za ruku s onim tko te poznaje i kad te nitko drugi ne vidi. Ova priča je opomena svima koji misle da je sjaj važniji od topline. Ako vas je ova priča o Vesni i njezinoj potrazi za izgubljenim dostojanstvom dirnula, ostavite komentar ispod. Što biste vi učinili na njezinom mjestu? Vjerujete li da se prava ljubav može ikada potpuno izbrisati ili tragovi ostaju zauvijek u temeljima naših života? Pišite nam svoja razmišljanja, voljeli bismo čuti vašu stranu priče.